Danas cijela crkva, a osobito naša nadbiskupija, zahvaljuje nebeskom Ocu za milost i dar novoga pape, svetoga oca Franje. I zato ćemo danas, nakon pričesti, zajedno i svečano zapjevati, Tebe Boga hvalimo i tako uzići pjesmom hvalu Bogu za ovaj dar Božje providnosti, što je crkvi darovao papu, vjerujemo upravo onakav kakav nam treba u vremenu u kome se sada nalazimo. Skrušena i radosna srca, započnimo ovu Eukaristiju u ime Presvetoga Trojstva. Draga braćo i sestre, nalazimo se na kraju jednoga hoda u korizmi koji traje 40 dana. Isus se u ovih nekoliko tjedana uistinu nahoda. Bio je u pustinji i tamo ga je kušao đavao. Kad je sredio đavla, išao je s trojicom svojih učenika na brdo Tabor, gdje se preobrazio pred njima i razgovarao s Mojsijom i Ilijom. Zatim kad se vratio među ljude, poticao je na obraćanje i to donosi s primjerom one neplodne smokve. Prošle nedjelje slušali smo onu prekrasnu prispodobu o milosrdnome Ocu i neizmjernoj Božjoj ljubavi. A u današnjem evanđelju vidimo kako se Židovi nisu obazirali na ono dobro o čemu Isus govori ili čini. Farizeji su ga mrzili. Isus se nalazi u opasnoj situaciji. Govori se o ženi zatečenoj u preljubu. I ovdje dolazi do krajnjih granica pokvarenost i lukavost pismoznanaca i farizeja. Isusu je pripremljena zamka iz koje je izgledalo da se neće izvući. S jedne strane, zakon kaže da takve treba kamenovati, a s druge strane, očekuje se da se Isus ne složi s time jer poziva na milosrđe. Kamenje je već pripravljeno, čeka se kamenovati preljubnicu, ali također i Isusa. Izgleda kao da je Isus bunjen i da zato piše po zemlji. Mnogi tekstovi o tome događaju su pisali, neki autori su razmišljali što je Isus dolje pisao po zemlji, neki kažu da je pisao grijehe oni koji su optužili ženu i tako dalje, drugi kažu da je pisao 10 zapovjedi, a neki autori donose jednu misao da je Isus na zemlju napisao jednu jedinu riječ, a to je oproštenje. Zato je to iščekivanje u tišini jedan važan događaj. Svi očekuju što će Isus napraviti, a ovdje on donosi veliku novost. Prekida sa licemjernošću židovskog zakona i čini da nastane novi zakon. Zakon ljubavi i opraštanja. I kad je Isus prekinuo s tišinom, njegove riječi su uistinu postale oštar mač koji odbacio kamenje iz njihovih ruku. Tko je od vas bez grijeha? Neka prvi baci na nju kamen. Milosrđe ili kamenovanje. Optužitelji negiraju mogućnost da bi se ta žena mogla obratiti. U njima je neutaživa težnja da unište bilo kakvu mogućnost za obraćenje. I na Isusove riječi provociraju novu tišinu koja se prekida polaganim odlaženjem tužitelja. Ostao je jedino Isus. On je bez grijeha i mogao bi kamenovati ženu. No, Isus joj donosi ljubav. Ljubav koja oslobađa, koja spašava. Isus ju ne opravdava, ne zatvara oči pred istinom, ali ne pada u napast da ju osuđuje.
jednostavno joj oprašta. Ni ja te ne osuđujem. Idi i nemoj više griješiti. I kršćanska novost upravo je u tome da prepoznamo da nitko od nas nije bez grijeha, ali da svatko može odbaciti grijeh. I papa Franjo jasan je u današnjem Angelusu. Papa je primijetio kako Isusovim riječima ne osjećamo prezir, već riječi milosrđa koje nas sve pozivaju na obraćanje. On ističe to Božje lice, lice milosrdnoga Oca koji je uvijek strpljiv. I on kaže, da li smo ikada razmišljali, ma koliko Bog ima strpljenja s nama? Znate, kako nam je lako optuživati, osuđivati. Dođeš na kavicu, ako treba i sat vremena, dva sata, ispijat ćemo kave, osuđivat ćemo. Ali kada treba reći nešto dobro, nekome naći nešto lijepo, kako nekako nam je to teško. Ali moramo biti zahvalni da Bog svima oprašta. I onima na koje upiremo prst, i da također Bog oprašta i nama, ako to želimo, imamo otvoreno srce. Zato je prekrasno shvatiti tu milosrdnu Božju ljubav koji je tako strpljiv sa našim grijesima. I to je već i blaženi Ivan Pavao II. Duboko osjetio kad je uveo za cijelu crkvu blagdan božanskog milosrđa i umire u noći u oči božanskog milosrđa. Braćo i sestre, mi nismo savršeni, ali baš zato možemo lakše prepoznati Isusov govor i poruku. Preljubnica u današnjem evanđelju može nam biti primjer da se ne sramimo u ispovjedi i pred Bogom priznati svoje padove i svoju lošu prošlost. Kajanje oslobađa i vraća mir u duši i blagoslov čovjeku. Evo nekada na ispovjedi, evo tu je i župnik i mi znamo ono slušati, e moj velečasni, nisam znate ubio, nisam ukrao, nisam ovo, pa nisam ono, a čekaš kad će nešto reći konkretno. I na kraju zaključuje, e moj velečasni, takav sam ti ja čovjeke. Ma, a Isus samo čeka, pa daj mi reci nešto. Reci mi što te muči, daj mi svoj ja, daj mi svoju muku. Kaže jedan svećenik u Međugorju kad je ispovjedao i dolaze puno ljudi kod njega i došao je jedan čovjek gdje je zbilja počeo pretjerivati sa samohvaljenjem, nije ništa sagriješio. Nijedan grijeh nije ispovjedio i na kraju svećenika gleda i kaže, pa Isuse, jesi to ti? A što jesi sagriješio? Što zapravo imaš predati Isusu? Ako želimo, grijeh može postati dio naše prošlosti. Ma to je Božja ljubav koja nam se daruje po našemu iskrenome kajanju. Zato vidimo kako je iskreno kajanje prevažno. I čovjek raskajanoga srca ma sve promatra drugačijim očima. Svetoga Josipa, kojega se pripremamo slaviti, radio je oko čistoće svoga srca. I zato Sveti Josip ne osuđuje. Ne osuđuje Mariju kada saznaje da je trudna. Razmišlja da ju potajice otpusti, no s druge strane otvoren je Božim poticajima. Evo, mislim da je u ovo današnje vrijeme u kojemu živimo dobro promišljati ovome našemu velikome svecu koje je slika i naših očeva i naših majki. Osobito danas kada se vodi taj otvoreni i profinjeni rat protiv svih kršćanskih vrednota koje su usađene u naše biće. Ma vidimo da je naša domovina u velikoj kušnji vjere. Donose se zakoni protiv naravi čovjeka. Omalovažavaju se obitelji. Razaraju se vrijednosti koje osiguravaju ljudsko dostojanstvo.
Zlo se opravdava, grijeh ne postoji. I zato ovdje danas, u današnje vrijeme, u hrvatskome narodu, ma roditelji imaju itekako prevažnu ulogu. Roditelji da povedu brigu za djecu. Svakodnevni požrtavni rad na poslu kako bi se prehranila obitelj. Briga o duhovnom izrastanju djece i tako dalje. Evo da vam kažem, jučer sam se skoro rasplakao. Imao sam ispit za krizmanike, 16 krizmanika, od toga 9 krizmanika mi je palo na ispitu. I ne znaju kad, što dolazi prije, da li Božić ili Uskrs. Ne znaju što se dogodilo na Veliki petak, a učiš im, razgovaraš i tako dalje. I onda me nazove jedna mama i napadne me, a onda joj kaže, a gospođe, ste vi, di ste vi? Ja vas ne vidim uopće u crkvi. Kako će vaše dijete naučiti o kršćanskim vrednotama, o kršćanskoj istini? Evo, zato je danas itekako važan Sveti Josip, onaj pravi otac, i primjer i blažene djevice Marije, da uistinu imamo za budućnost djecu i mlade koji će svjedočiti živoga Boga. Evo, draga braćo i sestre, zemaljski otac je slika onoga prekrasnoga Božjega očinstva. Isus je Boga zvao sa prekrasnom rečenicom Abba, što bi mogli prevesti sa tata, tatice. Naš Bog zato nije nešto daleko, nešto neodređeno, nešto ne znam što, nego baš suprotno. Naš Bog je blizak svakome čovjeku, brine se o njemu, progovara nam u savjesti, progovara preko svećenika, roditelja, hrani nas molitvom i svetom misom, čisti nas od svega lošega preko sakramenta i ispovjedi. A kada nastupe teški životni trenuci, daje nam mir u srcu i hrabrosti da izdržimo, da imamo povjerenja u njega i njegovu ljubav. To je Sveti Josip itekako dobro razumio. Te zato Isusu nastojao biti dobar zemaljski otac, kao što je to Bog svakome čovjeku. Evo, zato je važno imati otvoreno srce kao Sveti Josip. Ne pokazujmo kao Židovi u današnjem evanđelju na grijehe drugih, nego uničimo svoju nutrinu. Predajmo Isusu svoj život, svoju slabost. Dopustimo da nas On dotakne i promijeni. Imati srce za drugoga čovjeka, srce koje ne osuđuje, to je nešto prevažno. Ne srce osuđivanja, nego srce milosrdne ljubavi. Ja sam prošle godine imao jedno iskustvo koje me naučilo da budem uistinu otvoren Bogu. I da gledam Isusovim očima. Znate, svećenik si, ali nismo mi svećenici savršeni. I da nekako prošle godine me jedno iskustvo naučilo koliko je važno darivati tu milosrdnu ljubav. I taj primjer koji ću vam sada reći, ma pričam ga stalno, svugdje ga pričam. Evo, tu je moj subrat, čuo ga je već. Imam jednu kapelicu, što sam vam jučer spominjao, prvi petak. A znate, prvi petak šta se radi? Obilazak bolesnika. I dođe mi dan prije jedna baka, kaže, velečasni, daj odite posjetiti jednu gospođu koja leži tamo uzeta kod doma. Pa ja rekao, pa baš budem, ali nekako mi se nije dalo, sam imao toliko obveza, rekao, pa posjetit ću je neki drugi dan. Prvi petak došao, onako u srcu imao taj neki nemir, ono ti se opireš, pa imam toliko, trebam bolesnika, obići kuću, sad još ovo, doći ću toj gospođi u subotu, ali nešto mi ne da mira, odi. I došao sam taj gospođi u kuću, ta inače gospođa boluje od multiple skleroze, potpuno je nepokretna, najteži stadij gdje jednostavno ne može više micati ni rukama, ni nogama, ni tijelom, niti glavom, samo može malo žmirnuti očima, ne može normalno ni govoriti, nego samo malo šapuće, ne može niti gutati hranu, nego ima cjevčicu, dakle, rekao bi netko, robu vlastitome tijelu.
I došao sam toj ženi, pomolio se, stavio ruke na nju i tako dalje. Zajedno sam bio negdje oko 15 minuta. I onda sam joj rekao, evo gospođo, sada idem, Bog vas blagoslovio, mislim na vas. I tada mi se dogodila jedna stvar, gdje to kažem, od toga živi me. Od toga živim danas kao svećenik, gdje sam čuo u svome srcu govor, hvala ti što si me pohodio. I tad sam zapravo shvatio tu istinu milosrdne ljubavi. Koliko je malo potrebno da pokažemo Božju ljubav drugome čovjeku. Ma pustimo po strani ta različita osuđivanja. Ma toliko je osuđivanja, mediji nas uče, osuđuju ovoga, osuđuju onoga. Ma nemojmo mi biti takvi. Osobito je danas popularno ogovarati svećenike. To je sada važno, to je sada hit. Ali vidjeli smo i papa Blaženi Ivan Pavao II. On se nije sramio niti grijeha crkve, nego je otvoreno rekao i molio za oproštenje. Upravo osuđivanja vode čovjeka pesimizmu. Papa Franjo na misi sa kardinalima će reći, ma nemojmo se prepustiti pesimizmu, toj gorčini koju vrag svaki dan stavlja pred nas. A to je uistinu temelj. Jer čovjek koji osuđuje, koji ima nečisto srce, prije ili kasnije upada u taj pesimizam, u tu depresiju. Zato je vrlo važno postaviti si pitanje, da li u susretu sa mnom ljudi mogu uočiti, to jest da li u meni prepoznaju živoga Boga? Da li mi ovdje u crkvi zračimo Božjom prisutnošću? Da li sutra vi koji radite, koji idete na fakultet, da li ljudi mogu reći kad nas vide, pa nešto je posebno kod tebe, nekako mi sjajiš, nekako zračiš. Da li to ljudi mogu reći kada nas vide? Da li smo mi uistinu oni iskreni vjernici? Da li osjećamo da nam je vjera važna? Da li smo ovdje na svetoj misi radi nekog običaja? Pa evo, svake godine idem na devetnicu, pa evo me i ove. Ili smo zbilja zato što volimo Boga, što smo prepoznali ljepotu svetosti svetoga Josipa. A to su temeljna pitanja na kojima kao vjernici padamo ili bivamo blagoslovljeni i donosimo blagoslov za druge. I zato papa itekako nekoliko puta spominje đavla. Danas je nepopularno govoriti o njemu, jer se to gleda kao nešto zaostalo. Ali đavo je stvarnost koji nas želi uništiti i zato papa upozorava na to. Ali također nas ohrabruje i upućuje na Isusa. Zla se ne moramo bojati. Vidimo koliko je zlo prisutno u hrvatskom narodu sada. Ne treba ići primjerima. Da ne bi odmah izašlo novinama sljedeći dan, naravno. Ali znamo sve. Znamo kakva je situacija. Ali zla se ne moramo bojati. Nego trebamo ići putem Isusa Krista. Kada vidiš nekoga da ti netko želi zlo, ma pusti po strani osuđivanje, rađe reci u srcima, Bože, blagoslovi tu osobu. Ma vidjet ćete, čuda će se onda dogoditi. Jer zlo jedva čeka da mu odgovoriš sa zlom. Ali blagoslov sve razoružava i pobjeđuje. Draga braćo i sestre, Bogu zahvalimo na njegovoj ljubavi, na njegovom milosrđu. Evo i primjer današnjeg evanđelja nas uči da skromno i jednostavnoga srca Bogu predamo svoje živote. I uvijek ćemo čuti svaki dan Isusove riječi. Ma drago dijete, ma ja te ne osuđujem. Ma samo te molim, trudi se, nemoj griješiti. I bit će sve dobro, vidjet ćeš. Bit će sve dobro. Tako neka bude. Amen.